eto opet, tko zna kako, pojavio Božidar Knežević, ali sada kao autor dokumentarnog filma Oluja nad Krajinom, u kojem se stvarno svojski opet potrudio iskoristiti sva svoja znanja. Pa čak i kad bi mu se uvažila demokratska sloboda osobnog izbora ili, na primjer, kad bi nekim čudom ostao kao posljednji čovjek na planeti Zemlji, Božidar Knežević u ime jednog jedinog zrnca zdrave pameti ne bi imao ni u toj situaciji ama baš nikakvog moralnog i etičnog prava progovoriti niti jednu jedinu riječ o bilo kojoj temi vezanoj uz Domovinski rat. Ipak, možda i tu postoji iznimka, ali ona se zove Haag. No, Zagreb i večeras ostaje u mraku. Ovaj definitivno predugačak i mučan film došao je do kraja. Okončat će se snimkom koja je napravljena na dan kada su tenkovi JNA divljali i razarali grad Petrinju. A muslimana? Ima li muslimana? Neki
Ovo je početak teškog stradanja 300 zarobljenih branitelja grada Hrvatske Kostajnice. Među ovim ljudima nalaze se i oni koji nisu preživjeli. Njihova tijela nađena su u masovnim grobnicama, a najveći broj u šumi Plavičevac, koja je nekoliko kilometara udaljena od ove zgrade. Jesi bio lijep primjen u Bjelovu? Došao si ovdje ubijati za ideale Tuđmana, a? Sam da ti nešto ispredno. 20 godina sam radio, živio i sve što sam stekao, sve ste mi uništili. Ja ću biti taj koji vam to oprostiti neću. Znaš zašto? Zato što su vaši djedovi u Jasenovcu naše hiljade oskrnavili, a vi ste došli da ubijete i njihove unuke. Za kakve ideale se vi borite? Mi smo ti koji osiguramo vam i nas zajednički život i svim onim Hrvatima koji ovdje žive, koji su pošteni. A ostali bi živi, a ko vas je ovdje tjerao? Zar niste mogli naći izlaza ili preko granice ili negdje? Nek da dođete ovdje ubijati. Kako oružje? Nisam te ništa pitao. Kako oružje ima? Papom. Je li divna puška? Znam, nijedan nije puška. Koji je puška? Nijedan nije puška. Ovo je Srpski radio Kostajnica. Što za respetno. Poštovani slušalci, nastavljamo dalje sa našim razgovorom. Kao što ste već čuli, gosti u našem studiju su momci iz specijalne jedinice Herman iz Kostajnice. Halo, imam prvi telefonski poziv, izvolite, gotovo ste. Evo, htio bih za Hermana jedno pitanje, jer smo čuli ovdje u Kostajnici, priča se da su oni u akcijama izrobljavali žive ustaše. Pa bih želio pitati ih kak je tretman prema ustašama i kako su postupali prema njima i šta je s tim ustašama napravljeno što su ih on zarobili. Ja samo toliko. Evo, momci, čuli ste pitanje, izvolite. Pa sa ustašama kao i sa svim neprijateljima mi postupamo korektno. Tako, svi naši zarobljenici su bili zbrinuti, bilo im je omogućeno njihovo pravo koje je propisano svim konvencijama. Mi nismo zločinci, mi nismo nikakvi krvnici, mi smo prema svima korektni. Tako i vi ustaše koje nas sada čujete i koje ćemo mi da zarobimo, osjećajte se bezbedno i bezbrižno, jer Hermani zadaju udarac samo u bitci. Kad vas zarobe, oni su prema vama korektni. Ali sačuvao se video snimak prvog dana srpske okupacije Hrvatske Kostajnice, koju je napravio pripadnik vojnog saniteta, dobrovoljac iz Beograda. Pa da ne gasite kuću, jer što sam u kuću palio? Što sam palio? To je još jedna kuća koju su naši spalili na ulazu u Kostajnicu. Jedan od ekstremnih HDZ-ovaca ustaša. Ajmo se opaziti. Snimak svjedoči o tome kako su dojučerašnji susjedi, žitelji Hrvatske Kostajnice, srpske nacionalnosti,